Danas bogoslužje crkve nama ovdje progovara o kraljevstvu Božjem. Što je to kraljevstvo Božje? Kraljevstvo Božje jest središte Isusova navještanja. Razlog Božjega utjelovljenja, razlog što je Bog postao čovjek, jest uspostava kraljevstva Božjeg. Razlog Isusova propovjedanja, njegova križa, muke, smrti. Razlog Isusova uskrsa i slanja Duha Svetoga jest kraljevstvo Božje. Što je to kraljevstvo Božje? U Starom Zavjetu postoji riječ Jahve kraljuje, Gospodin kraljuje, ili nešto kasnije je zapisana riječ, malo abstraktnija, kraljevstvo Jahvino ili kraljevstvo Božje. U Novom Zavjetu Isus kaže, kraljevstvo je Božje među nama. Naš život nije slijepa sudbina. On ima svoj iskon, on ima svoj cilj, on ima svoju svrhu. A jamac smisla ljudskog života jest sam Gospodin. Božje vrhovništvo, Božje kraljevanje zahtjeva poslušnost koja plodi čovjekovim dobrom. Onu poslušnost koju je živjela Gospa, poslušnost koju je živio Sin Božji Isus Krist, poslušnost koju su živjeli sveci i ovu zemlju obogatili dobro. Sjeme toga kraljevstva jest sam Isus. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Isus govori o neznatnom, malenom, gorušičnom sjemenu. Upravo je to njegova osoba. On nije rođen u ondašnjem religioznom središtu Jeruzalemu, gradu. Nije rođen u ondašnjem središtu kulture Aleksandriji ili u Ateni. On je jednostavno rođen u štali. To je ta njegova malenost. Prošao je ovom zemljom zaista malen, živeći skromno u svojoj obitelji i radeći ljudskim rukama, misleći ljudskom mišlju, znojeći se ljudskim znojem, trpeći ljudskim trpljenjem. I završio je znamo kako. To je ta malenost. On je daleko od onih kraljeva koji su on u ono vrijeme kraljevali prije i poslije njega. Daleko je od srebra, od zlata, od dvoraca, od bogatstva po logici ovoga svijeta. Ali taj Isus je sjeme, sjeme kraljevstva Božjega, sjeme Božje među nama. Onaj neizrecivi sklad koji Isus živi s Ocem, između njega i Oca vlada savršen sklad, onaj savršen sklad koji Isus živi među ljudima, nikad se ne da zaraziti tuđim zlom, uvijek na zlo odgovara dobri. Onaj savršeni sklad koji Isus živi prema svemu stvorenom, prema prirodi, evo to je kraljevstvo Božje. I upravo uz njega čovjek, svaki od nas, otkriva novu mogućnost. Otkriva sebe na nov način. Upravo uz Isusa sebe otkrivamo daleko dublje negoli i u svoje roditelje, daleko dublje negoli u svoje učitelje, daleko dublje negoli u, ne znam, prosvjeti, politici ili drugdje. Uz Isusa Krista tek se tamo razvija naša bit. Tek tamo raste ono najbolje što mi jesmo i možemo biti. Čovjek je uz Isusa Krista, Isusom Kristom, ili tim sjemenom, malenim sjemenom kraljevstva Božjega, čovjek je pozvan postojati kao Bog. Biti kao Bog. Dakle, kraljevstvo Božje, rast onog neizrecivog
božanskog u svakome od nas. Tamo gdje smo kao Isus, tamo gdje smo vođeni Isusovim duhom, Isusovom riječju, Isusovim primjerom, tamo gdje smo već sada uvedeni u zajedništvo s Ocem Nebeskim, tamo raste kraljevstvo Božje, tamo se širi ono što je Gospodin htio. Isus govori ispoznato, on govori pastirima na pastirski način, on govori zemljoradnicima, težacima na težački način, on govori, njegov govor je iz ondašnjih pašnjaka, iz polja, iz oranica, iz sjemena, iz sijanja, iz žetve, iz vinograda. Odatle on progovara i kroz te slike izriče ono najbitnije. Dakle, u tom malenom, što je započeo Isus na ovoj zemlji, u tom je prisutno velebno. A što je to velebno? Da je u samoj Isusovoj osobi čovjek ušao u zbilju Svete Trojice. Ali ne samo Isus, nego po tom malenom Isusovu, u snazi njegovog duha, svaki od nas urasta u zbilju Svete Trojice, ili možda bolje rečeno, otajstvo Boga ljubav, otajstvo Boga besmrtnika, otajstvo samog Božjeg zajedništva urasta u kršćanina sada i ovdje. To je to kraljevstvo Božje. Već sada svaki od nas u sebi nosi onu eshatološku, onu vrijednost koja nikada proći neće. Nosimo u sebi neobično snažne i uzvišene mogućnosti. Isus je sjeme Božje, on je kraljevstvo Božje. I zato valja usvojiti Isusovu logiku, Isusovu misao, Isusov način postojanja. Zato valja biti plodan, plodom koji trajno ostaje, plodom dobra, plodom mira, plodom ljubavi. Zato valja dopustiti da se Božja riječ ugnijezdi duboko u našoj dubini. Zato se valja izlagati trajno svakim danom suncu, a sunce je simbol Boga. Zato svaki dan valja se dopustiti da nas natapa kiša, kiša Duha Svetog. Evo, to je ta novost u koju čovjek može ući. Kraljevstvo raste danju i noću. Spavali mi ili gdjeli kraljevstvo raste. Sestri i braći, moramo ovdje jako, jako razlučiti gdje to kraljevstvo raste. Samo to što smo kršteni ne znači da u nama kraljevstvo raste. Mi smo primili dar sjemena Božjega, ali ako ne molimo dnevno, ako se ne trudimo živjeti kršćanski moral, ili drugim riječima, ako psujemo, ako bludnići, ako se opijamo, ako okradamo druge, ako smo posvađani, mi zamračujemo kraljevstvo Božje. A kraljevstvo Božje može rasti, znali mi ili ne znali, u ljudima koji možda čak nisu ni kršteni, u ljudima koji šire dobro, u ljudima koji su iskreni i pošteni, česti, vjerni u svojim obiteljima. Kraljevstvo Božje raste, dakle, mnogo šire negoli što mi često puta zamišljamo. Sjeme raste, dakle, samo od sebe, ali važna je ova s naše strane, ova naša otvorenost. Važno je da, dakle, naš zemlja naše ljudskosti, njedri, sjeme Božjega života, sjeme Božjega duha, da ga grije i da se s njim sjedi. Bog poštuje našu slobodu. Mi mu možemo reći, svaki od nas može reći neću. Ali velebno je to da svaki od nas Bogu može reći hoću. I kad smo Bogu rekli hoću, onda se sada širi kraljevstvo nebesko. Onda mi postajemo pronositelji onoga Božje.
Tamo gdje živimo u skladu, u ljubavi, mi već živimo u uskrsu. Mi već živimo u vječnosti. Tamo gdje ne živimo sklad i ljubav, tamo smo još mi u mraku, tamo smo u grobu, tamo smo u smrti. Žetva je ovdje također veoma važan simbol. Simbol je suda. Sud je dovršenje stvarateljskog i spasenskog Božjega djela. Kad će Bog čovjeka suditi? Tek onda kad je sve učinio da čovjeka spasi. On nas je stvorio, on će nas na kraju suditi. Ali u ovom razdoblju između našega stvaranja i našega čina, kad ćemo doći pred njegovo lice, između toga, Bog se trudi, Bog izgleda, Bog traži način da uđe u naš život. Zato je važno sada, danas i ovdje, prihvatiti sjeme Kraljevstva Božje. A svaki onaj koji je prihvatio sjeme Kraljevstva Božje, koji je prihvatio dar biti kao Bog, svaki taj, dakle, koji ljubi kao Bog, koji prašta kao Bog, koji se trudi biti savršen kao Bog, koji je milosrdan kao Bog, svaki taj postaje novo sjeme za novi rod. Svaki takav čovjek u drugome budi ono usnulo, polu usnulo, ono Božje, onu sliku Božju. I to je najveće i zapravo jedino dobro koje možemo dati čovjeku. To je dobro veće od svakog gospodarskog dobra samog po sebi. Od svake politike, od svakog obrazovanja, od svakog svake popularnosti, svakog bogatstva ovoga svijeta. Pomoći nekome da otkrije sebe. Da otkrije sebe pred licem Božjim. Da otkrije sebe ne u onome što on o sebi misli, što drugi o njemu misle. Nego što o meni misli Bog, koji me ljubi i svoga sina predaje za mene. Evo to je Kraljevstvo Božje. Zato je važno prihvatiti to sjeme i biti to sjeme. Dakle, u Isusovoj osobi, u njegovu djelu, u njegovoj malenosti, kršćanin prepoznaje velikoga Boga, odlučujuće Božje djelo, on prepoznaje sjeme kraljevstva. I završava danas evanđelje navješćivaše im riječ. Obično ta sintagma je izrečena pred muku. Navješćivaše im riječ. Isus očituje moć Božje snage, moć Božjega sjemena upravo i u smrti. Upravo onda kad je mučen, raspet, kad je pokopan, on očituje snagu Kraljevstva Božjega i tek tada se pravo počinju obraćati učenici, apostoli. Tek tada se počinje, kad bi rekao svakoj logici ovoga svijeta, svakom kralju ovoga svijeta, smrt biva i kraj njegova kraljevanja. I poslije njega nastaje raspad njegova sistema, ako ne baš odmah, veoma, veoma brzo. I mi to ovdje pamtimo kod nas. Za Isusa smrt postaje tek novi početak. Tako i za nas. Ljubav, pa i smrt postaje tek novi i pravi početak, početak u punom smislu riječi. Evo tu riječ Isus navješta. Važna je naša plodnost, važno je da to sjeme o kojem danas razmišljamo ne padne na kamen, na asfalt, nego da pane u plodnu zemlju, a plodna zemlja jest naše
srcu. Sjeme je zacijelo zdravo, jer Isus sije zdravo sjeme samoga Boga u naš život, samu Božju ljubav, Božji život u naš život sije, to je sjeme zdravo. Važno je, kažem, prihvatiti ga, važno je dopustiti da se u nama ugnijezdi i važno je o njemu razmišljati, važno ga je grijati molitvom i onda se već sada u čovjeku, u svakome od vas, draga mladosti, i dragi stari, u svakom se od nas očituje Bogo čovjek. Amen.